A kako se početak eura prati u Parizu, reći će nam Tomislav Cvitković uživo. Dakle, imamo sliku iz Francuske. Tomo nas čeka u najvećoj navijačkoj zoni. Tomislave, je li počelo slavlje pod Eiffelovim tornjem? Hoće li ga zapravo i biti? Pa praktički jest. Navijači slave kao da je kraj utakmice, iako još traje sučiv dodatak. Pod Eiffelovim tornjem je zaista randevu, kako su i nazvali cijelo ovo prvenstvo domaćini Francuzi. Domaćin jest pred pobjedom, a maločas je heroj utakmice Dimitri Payet, igrač West Ham Uniteda, Slavena Bilića, koji je do prije nekoliko mjeseci bio praktički na rubu reprezentacije, sada sa suzama, radosnicama napustio travnjak Saint-Denisa, za mijenio ga je Didier Deschamps kako bi dobio ovacije stadiona, 80.000 ljudi, a sada i ovdje veliko slavlje. Francuska je startala sa 3 boda u tu kampanju u kojoj želi osvojiti ovaj euro, i zaista Payet je bio fantastičan tijekom cijele utakmice, servirao je sjajne pasove, servirao je lopte i Giroud za onaj vodeći pogodak i još nekoliko sjajnih šansi Pogbe, Girouda i Griezmana. Također u završnici Deschamps je ubacio svježe snage Komana i Marciala i time doprinio ovom pogotku 2 minute prije kraja, odnosno u 89. s time da je Francuska prethodno, kao što ste i saznali, vodila zapravo samo 8 minuta do tog 11-terca Rumunjske. I bila je uglavnom bolja, zaslužila ovaj trijumf. Tomo, treba reći da su i Rumuni zaista pružili dobar otpor domaćinu. Reći ćemo još jednu stvar, ako se po jutru poznaje dan, onda nas očekuje jedan dobar vrhunski euro uz rekordne 24 reprezentacije. A počelo je, dakle, ako je straha i bilo, a sigurno da ga je bilo, možda je nakon današnjeg dana ipak manje prisutan. Sve je u Parizu, čini se, prošlo bez problema, zar ne? Da, u Parizu apsolutno. Evo ga, sada je taj trenutak slavlja. Ja sam se malo čas zanio jer ovdje je također bio jedan veliki pozdrav, oduševljenje. Možda nije prepuna ova zona danas sa 90.000 gledatelja, odnosno navijača, ali navijači su zaista spremni u miru zajednički slaviti. I ovdje kada su Rumunji postigli pogodak, odnosno dobili 11-terac, nije bilo nikakvog neprijateljstva na taj način. Navijači, rekao smo i u prethodnim javljanjima, na jedan način, barem ovdje, uz iznimku ovih engleskih dolje u Marseju, žele poslati poruku mira, prijateljstva i zajedničkog navijanja, a ta engleska 98. evo opet vučemo paralelu na svjetsko prvenstvo, posljednji veliki nogometni događaj ovdje u Francuskoj, je zaista napravila dar mar u oči utakmice sa Tunisom na istom mjestu, i sada se izgleda i ta ružna strana povijesti ponavlja u oči ove utakmice s Rusijom. No Pariz je u svjetlu, veličanstvena atmosfera, veličanstveni prizor, i zadovoljstvo je na jedan način nakloniti se na početku domaćinu koji zaista želi priključiti se Španjolskoj i Njemačkoj i kandidirati za 3. europsku krunu. Dakle, Tomislav Cvitković javio nam se iz Pariza, navijači su došli na svoje, euro je počeo, bit će još ovih javljanja naravno narednih dana.